Evo, dakle, ono što smo već naglasili u medijima, dakle, mi smo htjeli ići apsolutno sa fair pričom. Znači, mi samo tražimo danas od vas, znači da ono što, znači nas, da sa predstavnicima inicijative, iza kojeg su svi ovi ljudi ovdje, znači imamo neki legitimitet, da se, da vi dođete, znači, sa jamstvom za pregovore. A što se tiče samih pregovora i svih uvjeta koje ćemo mi imati, ja mislim da to nije vrijeme ni mjesto da mi ovdje to radimo, nego da to radimo u uredu u Kuzminečkoj. Znači, ovo je sve danas bilo vrlo dobro, znači upozorenje, dakle kao nekakva opozicija, mi samo od vas tražimo, znači vi vas ni ne mrzimo, mi vas ne znam šta, znači mi samo želimo bolje uvjete i mi svi moramo se pripremiti za prvi treći. Žao nam je što je sve otišlo i u medije i ovako i onako, ta inicijativa je bila i prije, oko prvog prvog, nažalost, sad je tako ispalo. Mi smo htjeli na jedan vrlo dobar način doći do situacije da nas poslušate. Vi ste, kako smo i računali, izašli van, u redu je, mi nećemo raditi nekakve probleme i tako dalje. Znači, mi smo sve uredno napravili, išli smo skroz sa šljunčanog velesajma do ovdje i sve je bilo u redu. Ja bih htio da naš dijalog, da vi nama date jamstvo, pisano jamstvo, potpisano jamstvo, kod da ulazite bilježnika. Kod javnog bilježnika, da, znači ne morate sada, za 5 minuta, ali bitno da mi dobijemo od vas, mi ćemo biti ovdje dok se to ne riješi. Kad se to napravi, mi ćemo se svi razići i onda ćemo jednostavno dogovoriti dalje jamstva stvari. Jamstva su ta da svi koji su ovdje danas, da nitko apsolutno neće biti isključen, jer smo dobili... Apsolutno, to smo vam i napisali. Daj mi jedan papir, papir mi daj jedan, papir, papir mi daj. Daj, daj. Prijetnje, da će se, kao što vidite, svi će biti isključeni, a dostavljači iz trećih zemalja će zauzeti naša mjesta. Ja mogu samo odgovorno tvrditi kao direktor... Ja mogu odgovorno... Pomalo, molim vas, pomalo. Ekipa, u redu. Dozvolite da odgovorimo kako ste vi imali pravo reći vaše dio, možemo i mi. Nama je svakako drago da otvaramo dijalog po ovom pitanju. Bitno da u ovom dijalogu imamo i vašeg poslodavca, odnosno partner firme. Bitno da ste vi aktivni dostavljači na Woltu. Ono što vam mogu jamčiti, to je sigurno da nitko od vas koji je aktivni dostavljač trenutno na Woltu, koji je došao ovdje, podržati ovu inicijativu s vaše strane neće biti isključen zbog toga što je došao ovdje. Ovaj natpis ovdje tu mi ne opravdavamo na ovaj način i to stvarno nije način da se ovako razgovaramo i putem društvenih mreža, ne znamo ko je ta osoba. Naravno. Ovo je samo bio jedan upozoravajući dio, znači ono što sam rekao, dakle da naš razgovor jednostavno bude daleko od medija, iza zatvorenih vrata sa inicijativom u kojem jednostavno nama ljudi vjeruju i mi jednostavno želimo isposlovati što bolje rezultate i za nas, a i za vas na kraju krajeva, jer smo svjesni da se sve to uzročno posljedično veza. Znači mi danas od vas, danas konkretno sada tražimo jamstva da uđemo u pregovore sa inicijativom sa tih 10 ljudi koji su ovdje, a jednostavno ljudi koji su iza nas će nas uvijek podržati, dakle vidjeli ste da imamo legitimitet. Ja mogu reći, znači vi ste, ne znam da ste vi ili netko iz vaše inicijative još početkom prvog mjeseca poslali mail gdje smo mi tražili da se osobe predstave i tražili smo dijalog, otvorili smo tu komunikaciju. Sami znate da smo mi vrlo transparentni i otvoreni, uvijek komuniciramo sve unaprijed i jednostavno da smo tu za dijalog. Tako? Pravi heroji! Pravi heroji! Hvala još jedan put našim plavim herojima koji su stvarno bili apsolutno dostojanstveni i zapravo pokazali želju da žele napraviti ono što znači žele poboljšati uvjete i tako dalje. Ono što zbog čega smo došli ovdje smo i dobili. Dobili smo jamstvo da ulazimo u razgovore i od strane znači, našeg partnera. Također, tu će sudjelovati agregati.